Nakon samo 3 dana koliko je prošlo od polufinalne utakmice Kupa Županije, ponovno će se, ali sada na stadionu uz Savu, sastati Marsonija i Oriolik. U kupu je sa 1:0 u Orjevcu slavio domaćin golom Gorana Jurića, te im bijelo-crni sutra u prvenstvenom susretu 27. kola 3. lige Sjeveroistok žele uzvratiti za taj poraz. Na ljestvici je Marsonija na 6. mjestu, te 4 boda zaostaje za drugom ekipom Osijeka, koja se nalazi na 3. poziciji. Upravo je to mjesto želja Brođana do kraja prvenstva. Sa Orjevcem je uvijek teško, oni su uvijek neugodan protivnik, ali skupit ćemo se, ovo nam je već, ja mislim, 7. utakmica u 20 dana. Stvarno dečki više dišu na škrge, ali probat ćemo se skupiti i odigrati tu utakmicu što bolje u subotu. To njima je motiv uvijek igrati u Brodu i kad igraju i uvijek odigraju dobro. Cilj nam je da budemo što više plasirani, bolje biti u svakom slučaju 3. nego 4. ili bolje biti 4. nego 5. Mi s tim ciljem idemo u ove zadnje 4 utakmice. Biće teško, ali probat ćemo uspjeti. Igra Marsonije sutra protiv Orjolika mora biti bolja nego je to bilo ove srijede u Orjevcu ako žele do pobjede i 3 boda s kojima bi i dalje ostali u utrci za 3. mjestom na ljestvici. Za razliku od kup utakmice, trener Maškić u prvenstvenom susretu neće zbog kartona imati stopera Josipa Balentovića kao i veznog Nemanju Prodanovića. Ove sezone Marsonija još nije pobjedila Orjolik, budući je u prvenstvu u Orjevcu bilo bez golova 0:0, dok su u kupu u srijedu slavili crveni sa 1:0. U sutrašnjoj utakmici bijelo-crni imat će imperativ pobjede. Pa da, sigurno opet i mi igramo doma utakmicu koja nam opet znači novo dokazivanje i mislim uhvatili smo taj ritam srijeda, subota, nema vremena nekakav puno ni za odmor, ni za razmišljanje. Cijelu sezonu se vučemo, po 2-3 žuta svako kolo nas fali, ali evo šta je tu je, zasukat ćemo rukave i boriti se svako kolo po kolo do kraja i mislim da trebamo izvući sezonu koja po meni još nije gotova objektivno. Uz ovu igru ovakvu možemo još mjesto 2 gore, treba iskoristiti, treba biti pa u najmanju ruku i 3. bolje nego 7. U Orjoliku su zadovoljni s ovom sezonom u kojoj je već sada ostvaren glavni cilj, a to je ostanak u 3. ligi, kao i plasman u sredinu prvenstvene ljestvice. Klub se plasirao u finale Kupa Županije u kojem će igrati protiv Batrine, u susretu u kojem su Orjevčani favoriti za pobjedu i osvajanje kupa. Ekipa trenera Ostojića u preostala 4 kola u prvenstvu 3. lige odigraće bez rezultatskog imperativa, budući su oni svoje napravili. Međutim, županijski derbi uvijek je motiv više. Imamo 3 poraza zaredom vezana u tjedan dana, znači Bjelovar kod kuće, Međimurje, Belišću. 2 nezaslužena poraza, mislim, po igri u Belišću. Međimurje glupo bi bilo da gubimo svaku utakmicu do kraja, mislim, nema razloga da treniramo i da igramo, ali normalno da je cilj je bio da uđemo u finale kupa, a i svaku utakmicu do kraja ćemo igrati na pobjedu kako bude. Ali opet kažem, dečki igraju bez pritiska, bez presinga, tako je mi rečeno, mislim iz uprave, to je korektno od njih, ali oni su svjesni da je bilo ružno i glupo da gubimo svaku utakmicu, makar i da igramo dobro, ali da gubimo ne bilo u redu. Trener Ostojić sutra protiv Marsonije sigurno zbog ozljede neće imati Vrlića i Ferića, koji je u prošlom kolu u Belišću zaradio crveni karton, dok su za nastup upitni Kokotović i Bošnjaković. U subotu nas čeka prvenstvo protiv Marsonije, isto teška utakmica. Umorni smo od ove utakmice, a nastavit ćemo se pripremiti, odmoriti koliko toliko i uzeti bodove u subotu na Marici. Prvenstvo je, ajmo reći, završeno, odnosno od sredina tablice. Svoje ambicije smo ostvarili, znači ušli smo u kup, ostali smo u prvenstvu i mislim evo samo nam ostaje to još da odignemo taj pokal i da završimo ovo prvenstvo najbolje što možemo. Do kraja prvenstva, nakon sutrašnjeg županijskog derbija koji počinje u 17 sati na stadionu uz Savu, Marsonija će na 2 uzastopna gostovanja, prvo u Belišće, a onda i u Požegu, dok će u posljednjem kolu na domaćem terenu igrati protiv druge ekipe Osijeka. S druge strane, Orjolik nakon dvoboja s Marsonijom u narednom kolu na svom terenu dočekuje Požešku Slavoniju, pa nakon toga gostuju kod Osijeka 2, dok u posljednjem kolu u Orjevcu igraju s Vukovarom.